Zovem se Luka Kovač, medicinski sam tehničar s certifikatom za intenzivnu njegu koji je radio noćnu smjenu u KBC Rebro u Zagrebu 7 godina. Imao sam specijalizaciju iz kardiološke skrbi i vidio sam više nego dovoljno hitnih reanimacija, traumatičnih slučajeva i situacija koje bi većinu ljudi natjerale da nikada više ne krenu ni blizu bolnice. Ali evo stvari s radom na džilu. Razviješ neku vrstu oklopa. Naučiš razdvajati stvari. Savladaš ples između empatije i kliničke distanciranosti. Jer ako to ne napraviš, težina onoga što svjedočiš će te slomiti. Bio sam dobar u svom poslu. Zaista dobar. Na mojoj iskaznici pisalo je viši medicinski tehničar intenzivne njege. Mentorirao sam nove medicinske sestre kroz njihovu prvu smrt, njihove prve neuspješne reanimacije, njihove prve trenutke sumnje. Govorim vam ovo da razumijete. Nisam bio neki naivni početnik koji se lako uplaši. Proglasio sam na desetke pacijenata mrtvima. Držao sam ruke ljudi dok su uzimali svoje posljednje udahe. Izvodio sam masažu srca dok mi se nije činilo da će mi ruke otpasti. Ništa u toj bolnici me nije moglo uznemiriti. Ili barem sam to vjerovao do 14. ožujka 2024. godine. To je bila noć kada sam naučio da ponekad najstrašnija stvar nije sama smrt, već ono što se događa kada smrt ne slijedi pravila. Smjena je počela kao i svaki drugi četvrtak navečer. Prijavio sam se u 19:00 sati, dobio izvještaj od medicinske sestre iz dnevne smjene i preuzeo svoj raspored. 4 pacijenta na kardiološkom odjelu, sobe 8, 10, 12 i 14. Standardna postoperativna oporavka, jedno pogoršanje zatajenja srca, ništa komplicirano. Vrsta noći kada biste zapravo mogli sjesti i dokumentirati bez da vas prekidaju svakih 5 minuta. Moja glavna sestra te noći bila je Ana Horvat, 20-godišnja veteranka koja je sve vidjela 2 put. Pregledavala je rasporede kada je jedan od hitnih medicinskih tehničara, Markus, dovezao novog pacijenta oko 20-30 sati. Zgrabio sam karton i pregledao ga dok mi je Markus davao izvještaj. Ime pacijenta bilo je Ivan Marković, 62 godine, stemi prednjeg zida. Dobili su ga u laboratoriji za kateterizaciju unutar sat vremena od pojave simptoma. Zlatni prozor. Postavljeni su 2 stenta, dobar protok krvi vraćen. Njegovi vitalni znakovi izgledali su solidno. Krvni tlak 118 preko 76, puls 72 i regularan, zasićenost kisikom 98% na 2 litre. Bio je prilično tih, rekao je Markus dok smo ga vukli u sobu 6. Žena je u čekaonici. Rekla je da će se vratiti gore nakon što obavi neke pozive. Ivan je bio budan, ali sanjiv od sedacije. Pogledao me je onim postproceduralnim očima, zbunjeno, iscrpljeno, uplašeno. Vidio sam taj pogled 1000 puta. Gospodine Marković, ja sam Luka. Ja ću biti vaša medicinska sestra večeras, rekao sam počinjući svoju procjenu. Nalazite se na džilu. Upravo ste imali zahvat kako bismo otvorili neke začepljenja u vašem srcu. Sve je prošlo dobro. Kako se osjećate? Umoran, promrmljao je. Stvarno umoran. To je normalno. Postavit ću vas ovdje, provjeriti sve vaše brojeve, a onda se možete odmoriti. Vaša supruga će moći doći u posjet za oko sat vremena tijekom sati posjeta. Prošao sam svoju rutinu, spojio ga na srčani monitor, stavio pulsni oksimetar na prst, verificirao njegove infuzije, provjerio pristupnu točku na femoralis za krvarenje. Sve je bilo po knjizi. Njegov ritam na monitoru bio je prekrasan. Normalan sinusni ritam, bez ektopija, QRS kompleksi izgledali su savršeno. Dokumentirao sam sve u elektroničkom kartonu, postavio svoje alarme i nastavio provjeriti svoje ostale pacijente. Soba 8 je trebala lijek protiv bolova. Pumpa za infuzije u sobi 10 je pištala. Soba 12 je htjela komade leda. Normalni kaos noćne smjene na džilu. Oko 22:15 sati bio sam za dokumentiranje na stanici medicinskih sestara kada se oglasio alarm Ivanovog srčanog monitora.
Nije bio hitan kontinuirani alarm, koji znači da netko kolabira, samo jedan ton upozorenja. Pogledao sam banku monitora na zidu. Njegov puls je pao na 58. Bradikardija, ali ne kritična. Mogla bi biti vagalna reakcija, mogli bi biti lijekovi. Ustao sam da ga procijenim. Soba 6 bila je na kraju hodnika, odvojena od glavne jedinice sa setom dvostrukih vrata, jer je tehnički bila naša izolacijska soba, iako smo je koristili za preljev kada smo bili zauzeti. Prošao sam kroz vrata i ušao. Ivan je ležao točno onako kako sam ga ostavio, oči zatvorene, disao ravnomjerno. Monitor iznad njegovog kreveta pokazivao je istu stvar. Puls 58, krvni tlak stabilan, zasićenost kisikom 98%, ništa zabrinjavajuće. Gospodine Marković, tiho sam rekao, kako se osjećate? Nije odgovorio. Gledao sam kako mu se prsa dižu i spuštaju, duboki, pravilni udisaji. Spavao je. Provjerio sam njegov puls, infuzijske točke, mjesto kirurškog pristupa. Sve je izgledalo dobro. Bradikardija je bila vjerojatno samo normalna varijacija dok se njegovo tijelo opustilo. Napravio sam bilješku u njegov karton i vratio se prema stanici sestara. 20 minuta kasnije alarm se ponovno oglasio. Ovaj put njegov puls je pokazivao 52. Namrštio sam se na monitor. To je postajalo granično posebno za pacijenta s novim infarktom. Zgrabio sam svoj stetoskop i vratio se u sobu 6. Ivan je bio u istom položaju, još uvijek disao stabilno. Ali kada sam stavio stetoskop na njegova prsa, njegov otkucaj srca zvučali su u redu, definitivno brže od 52. Brojao sam ručno punih 60 sekundi. 68 otkucaja u minuti. Pogledao sam gore prema monitoru. Još uvijek je pokazivao 52. Okej, to je čudno, promrmljao sam. Provjerio sam postavljanje elektroda na njegovim prsima. Svih 5 elektroda bilo je čvrsto na mjestu. Zamijenio sam kabel koji ga je povezivao s monitorom, misleći da možda postoji prekid u žici. Monitor je zatitrao, rekalibrirao se, a zatim prikazao puls 68. Evo ga, rekao sam, kvar opreme. Dešavalo se stalno. Napravio sam bilješku da biomedicinski inženjering provjeri taj monitor ujutro. Bio sam na pola puta do stanice sestara kada sam čuo nešto što me natjeralo da se zaustavim. Glas muški govorio je jasno. Dolazio je iz sobe 6. Okrenuo sam se i gurnuo natrag kroz vrata. Ivan je još bio u krevetu, još u istom položaju, oči još zatvorene, ali sam definitivno čuo nekoga kako govori. Gospodine Marković, rekao sam glasnije, jeste li budni? Bez odgovora. Stajao sam ondje trenutak slušajući. Jedini zvukovi bili su tiho pištanje monitora, nježno šištanje kisika i uobičajena ambijentalna buka jila. Daleki alarmi, ljudi koji razgovaraju na stanici sestara, koraci u hodniku. Sigurno sam čuo nekoga u hodniku, rekao sam sebi. Zvuk se čudno prenosio u bolnicama noću. Provjerio sam Ivana još jednom, potvrdio da je stabilan i otišao. U 23:30 sati njegova žena Kata došla je u posjet. Pustio sam je u sobu 6 i dao joj novosti. Sve je izgledalo dobro. Udobno se odmarao. Zahvat je prošao dobro. Sjela je na stolicu pored njegovog kreveta i držala mu ruku dok je spavao. Bio sam natrag na stanici medicinskih sestara kada je Ana došla s šalicom kave. Kako je novi pacijent? Upitala je. Stabilan, monitor malo čudan, ali vitalni znakovi solidni, klimnula je. Vjerojatno samo treba nove elektrode. Te stvari postanu ljepljive od gela. Razgovarali smo nekoliko minuta o kadrovskim pitanjima, o tome kako bolnica pokušava ponovno povećati naše omjere pacijenata, o prijemnim ispitima njezine kćeri. Normalan razgovor noćne smjene. U 23:55 Kata je izašla iz sobe 6. Budan je, rekla je. Želi razgovarati s vama. Slijedio sam je natrag u sobu. Ivanove oči bile su sada otvorene, prateći nas dok smo prilazili.
Njegov monitor još je pokazivao stabilne vitalne znakove. Puls 70, krvni tlak 122 preko 78, kisik 97%. Hej, gospodine Marković, rekao sam, kako se osjećate? Gledao me je dugo trenutak i nešto u njegovom izrazu natjeralo me da osjetim trnce na koži. Njegove oči bile su jasne, previše jasne, za nekoga tko bi trebao još biti sanjiv od sedacije. Tko je čovjek u kutu? Upitao je. Osjetio sam kako mi želudac pada. Koji čovjek? Čovjek u plavoj uniformi. Stoji tamo cijelu noć. Ivan je pokazao prema dalekom kutu sobe iza mene. Polako sam se okrenuo. Kut je bio prazan, samo goli zid i kolica za reanimaciju. Gospodine Marković, tamo nema nikoga, rekao sam nježno. Možda imate neku konfuziju od lijekova. Nisam zbunjen, rekao je, glas mu je bio postojan. Ondje je, gleda me. Kata je stisnula njegovu ruku. Dragi, samo si umoran. Nosi značku s imenom, nastavio je Ivan. Ali ne mogu je pročitati. Slova se stalno kreću. Jeza je prošla niz moju kralježnicu. Halucinacije nisu bile neuobičajene nakon zahvata, posebno s lijekovima za sedaciju i stresom od srčanog događaja. Ali bilo je nešto u načinu na koji je Ivan ovo opisivao. Specifični detalji, jasan govor, nikakvi drugi znakovi konfuzije. Gospodine Marković, kako se zovete potpuno? Upitao sam. Ivan Alen Marković. Koja je godina? 2024. Gdje ste? KBC Rebro Zagreb Đil. Odgovarao je na svako pitanje o orijentaciji savršeno, nikada ne skidajući pogled s praznog kuta. On je još uvijek tamo, Luka, nije se pomaknuo. Provjerio sam njegove zjenice, jednake i reaktivne. Prošao sam kroz brzu neuroprocjenu, sve je bilo normalno. Njegov monitor nije pokazivao promjene, krvni tlak stabilan, srčani ritam savršen. Čovjek u plavom, rekao sam pažljivo. Što on radi? Samo stoji tamo i gleda, izgleda tužno. Katino lice je problijedilo. Luka, što se događa? U redu je, rekao sam, pokušavajući održati glas mirnim i profesionalnim. Gospodine Marković, nazvat ću liječnika samo da ga obavijestim da imate neke vizualne smetnje. Vjerojatno je samo reakcija na lijek. Možda prilagodimo... On hoda prema vama, rekao je Ivan. Osjetio sam kako mi se dlake na vratu dižu. Nisam se okrenuo. Nisam htio se okrenuti. Ivane, tamo nema nikoga, rekla je Kata. Glas joj je sada drhtao. On je upravo iza Luke sada. Ivanove oči slijedile su nešto što nisam mogao vidjeti, prateći to dok se očigledno kretalo kroz sobu. On pokušava mi nešto reći. Što on kaže? Upitao sam odmah, žaleći za pitanjem. Hranio sam ovo. Pogoršavao sam. Ali nisam mogao se zaustaviti. Ivanov izraz se promijenio. Jasnoća u njegovim očima potamnjela je, zamijenjena nečim što je izgledalo kao strah. On kaže da još nisam trebao biti ovdje, šapnuo je Ivan. Kaže da je došlo do greške. Alarm monitora se oglasio. Pogledao sam gore. Ivanov puls je skočio na 145. Njegov krvni tlak je rastao, 168 preko 94. Gospodine Marković, trebate duboko disati za mene, rekao sam vraćajući se u mod medicinske sestre. Uzrujali ste se i to nije dobro za vaše srce. Ali on nije slušao. Njegove oči još su bile zaključane na nešto iza mene. Sada su bile široke od užasa. On dodiruje monitor, rekao je Ivan. On dodiruje vašu opremu. Svjetla iznad su zatitarla. Zatim je srčani monitor postao crn, potpuni kvar napajanja. Ekran je bio mrtav, prazan, ne pokazujući ništa, ali još sam ga mogao čuti. Zvučnici su još radili, još su emitovali zvuk Ivanovog otkucaja srca, brzo i nepravilno sada. Sranje, promrmljao sam, posežući za svojim stetoskopom. Padovi napajanja su se događali, rezervne baterije su uključile. Ovo je u redu. Ovo je... Ekran monitora zatitrao je natrag u život. Ali ritam koji se pokazivao na ekranu više nije bio Ivanov ritam. Bio je asistol, nema električne aktivnosti, univerzalni simbol srčane smrti. Ali audio još je reproducirao njegov otkucaj srca.
Brzo i nepravilno, ali definitivno otkucaj. Zurio sam u ekran, moj mozak pokušavajući obraditi što vidim. Monitor je pokazivao mrtvog pacijenta, ali zvuk mi je govorio da mu srce radi. A kada sam pogledao Ivana, on je očigledno bio živ, disao brzo, oči široke govorio. Luka, rekla je Kata. Luka, što nije u redu sa strojem? Ja ne, počeo sam reći. Zatim su se Ivanove oči zakotrljale natrag u glavu. Njegovo tijelo se ukrutilo, leđa su mu se iskrivija s kreveta. Tipični napad. Udario sam dugme za kod na zidu i viknuo za Anom. Probila je kroz vrata unutar sekundi, pogledala situaciju i zgrabila kolica za reanimaciju. Što se dogodilo? Zahtijevala je. Aktivnost napada započela prije oko 5 sekundi, rekao sam, provjeravajući sada vrijeme. Monitori kvare pokazuju asistol, ali on ima puls. Ana je pogledala monitor, zatim Ivana, zatim natrag na monitor. Njen izraz odražavao je moju konfuziju. Napad je trajao 43 sekunde. Zatim se Ivanovo tijelo opustilo i on se srušio natrag na krevet. Njegove oči bile su zatvorene. Disao je. Provjerio sam njegov karotidni puls, jak i pravilan, možda 80 otkucaja u minuti. Monitor je još pokazivao ravnu liniju. Dovedi drugi monitor ovdje, rekla je Ana. Sada! Otrčao sam u skladišnu sobu i odvukao našu rezervnu jedinicu. Isključili smo Ivana s nefunkcionalnog monitora i priključili ga na novi. Normalan sinusni ritam, puls 82, krvni tlak 134 preko 86, zasićenost kisikom 96%. Sve je bilo u redu, ili barem sve što su strojevi mogli izmjeriti bilo je u redu. Kata je sada plakala držeći Ivanovu ruku. Što mu se događa? Zašto je imao napad? Ne znam, priznao sam. Ali njegovi vitalni znakovi su sada stabilni. Nazvat ću doktor Pavlića i obavijestiti ga o tome što se dogodilo. Izašao sam u hodnik i izvadio telefon. Doktor Pavlić bio je kardiolog na dežurstvu, metodičan čovjek u svojim 50-ima koji se nije lako uznemiravao. Objasnio sam situaciju, halucinacije, uzbuđenje, napad, kvar monitora. Ima li povijest napada? Upitao je. Ne, karton je čist. CT glave još nije naručen. Trebam li nazvati neurologiju? Da. Naručite CT i punu neurokonzultaciju i provjerite njegove laboratorije, posebno elektrolite. Mogla bi biti reakcija na lijek, mogao bi biti mali moždani udar koji smo propustili. Držite ga na kontinuiranom monitoringu i javite mi ako se išta promijeni. Hoću. Prekinuo sam vezu i vratio se provjeriti Ivana. Bio je ponovno budan, gledao oko sobe sa zbunjenošću. Što se dogodilo? Upitao je sanjivo. Imali ste kratak napad, gospodine Marković, rekao sam. Izvršit ćemo neke testove da vidimo zašto. Kako se sada osjećate? Umoran, zbunjen. Zastao je. Gdje je otišao? Krv mi se smrzla. Gdje je tko otišao? Čovjek u plavom. Bio je ovdje i onda Ivanove oči postale su daljinske. Dodirnuo mi je prsa upravo prije nego što je sve postalo tamno. Kata je napravila mali zvuk u grlu. Gospodine Marković, sjećate li se što je još taj čovjek rekao? Upitao sam, ne znajući sigurno zašto nastavljam ovu liniju ispitivanja. Ivan me pogledao i samo trenutak njegov izraz bio je potpuno lucidan, potpuno racionalan, kao da mi ide reći nešto važno. Rekao je da mu se ime Tomislav. Rekao je da je umro u ovoj sobi prije 3 mjeseca. Ivanov glas bio je postojan, činjenično. Rekao je da ga nisu dovoljno brzo reanimirali. Rekao je da je čekao sam. Temperatura u sobi kao da je pala 10 stupnjeva. Ana je stajala na vratima. Vidio sam kako joj lice problijedi. Luka, tiho je rekla, mogu li razgovarati s tobom vani? Slijedio sam je u hodnik. Povukla me je od vrata. Izvan dometa sluha sobe 6. Imali smo pacijenta po imenu Tomislav u toj sobi, rekla je. Glas joj je jedva bio iznad šapta. Tomislav Knežević, 67 godina, srčani zastoj. Bilo je 11. prosinca, je li on? Nisam mogao završiti pitanje.
Kodirali smo ga u 0247. Ja sam bila glavna sestra te noći. Bili smo podkapacitni i njegova sestra je rješavala drugog pacijenta koji je kolabirao u sobi 10. Do trenutka kada smo stigli do njega, odmahnula je glavom. Bio je dolje barem 15 minuta. Predugo. Usta su mi presušila. Ivan to nije mogao znati. Nema načina. Znam. Stajali smo ondje u tišini trenutak, oboje pokušavajući procesuirati što ovo znači, pokušavajući pronaći racionalno objašnjenje. Mora biti slučajnost, konačno sam rekao. Možda je nešto čuo, možda je drugi pacijent spomenuo ili član obitelji. Luka, Ivan je primljen kroz hitnu u 18 sati i otišao ravno u laboratorij za kateterizaciju. Bio je u nesvijesti ili u sobi 6 od tada. Kada bi čuo išta o Tomislavu. Bila je u pravu. Nije bilo logičnog načina na koji bi Ivan mogao znati te informacije. Što radimo? Upitao sam. Ana je pogledala natrag prema sobi 6. Radimo svoj posao, pratimo ga, izvršavamo testove, slijedimo nalog liječnika i ne govorimo o ovome, ali mislim ozbiljno, Luka. Dokumentuješ napad. Dokumentuješ halucinacije kao vizualne smetnje, moguću reakciju na lijek. Ne pišeš ništa o Tomislavu Kneževiću u tom kartonu. Razumiješ? Kimnuo sam, ali moj je jurcao. Nešto je bilo jako krivo ovdje i pretvaranje da se ne događa nije se činilo kao pravi pristup. Vratio sam se u sobu 6. Ivan je ponovno zadrijemao, disanje pravilno, njegovi monitori pokazivali su savršene ritmove. Kata je sjedila pored njega, izgledala umorno i uplašeno. Hoće li biti dobro? Upitala je. Učinit ćemo sve što možemo, rekao sam. Bio je to jedini pošten odgovor koji sam mogao dati. Proveo sam sljedeći sat aranžirajući Ivanove testove, pozivajući neurologiju, provjeravajući svoje ostale pacijente. Svaki put kada sam prolazio pored sobe 6, pronalazio sam se kako gledam kroz prozor, napola očekujući vidjeti nekoga kako stoji u kutu. Oko 01:30 tim za transport došao je odvesti Ivana dolje na CT snimanje. Dao sam im izvještaj i gledao kako ga voze iz sobe. U trenutku kada je otišao, učinio sam nešto što vjerojatno nisam trebao. Otišao sam do računala na stanici sestara i otvorio Tomislavov stari karton. Tomislav Alen Knežević, 11. prosinca 2023. Primljen zbog boli u prsima, imao masivni infarkt miokarda na kardiološkom odjelu, premješten na GIL sobu 6, kodiran u 0247. Pročitao sam kroz dokumentaciju koda. Bila je oskudna, klinička, vrsta bilješke kartona koju pišete kada nešto krene po zlu i pokušavate pokriti sve baze. 0247, pacijent pronađen bez odgovora, bez pulsa, bez disanja, pozvan hitni kod, započeta reanimacija, vrijeme bez kisika, procijenjeno na 12 do 15 minuta prije otkrivanja. 15 minuta. To je bila vječnost u situaciji koda. Nakon toliko dugo bez kisika, čak i da su ga vratili, oštećenje mozga bi bilo katastrofalno. Radili su na njemu 43 minute prije nego što su odustali. Vrijeme smrti 03:30. Medicinska sestra koja je dokumentirala bila je netko po imenu Sara Matić. Nisam prepoznao ime. Sigurno je otišla prije nego što sam počeo na noćnoj smjeni. Listao sam ostatak njegovog kartona tražeći nešto, bilo što bi moglo objasniti što se događa, ali bio je samo standardni kod, standardna smrt. Tužno, ali ne neobično. Upravo sam htio zatvoriti karton kada mi je nešto zapalo za oko. Na samom dnu bio je priložen izvještaj o incidentu. Kliknuo sam na njega. Pacijent preminuo nakon hitne reanimacije. Za bilješku, srčani monitor u sobi 6 je kvario tijekom koda, prikazujući asistol približno 3 minute prije nego što je funkcionalnost obnovljena. Biomedicinski inženjering obavješten. Oprema označena za inspekciju. Moje ruke su počele drhtati. Isti kvar, točno isti kvar koji se upravo dogodio s Ivanom. Potražio sam izvještaj biomedicinskog inženjeringa. Testirali su monitor opsežno, zamijenili komponente, pokrenuli dijagnostiku. Njihov zaključak,
Nije pronađen defekt. Oprema funkcionira unutar normalnih parametara. Sjedao sam natrag u stolicu, srce mi je lupalo. Ovo nije bilo moguće. Ništa od ovoga nije bilo moguće, ali se događalo. Ana je prošla pored i vidjela me za računalom. Pogledala je ekran, vidjela Tomislavov karton i bacila mi pogled koji je bio jednak dijelovima upozorenja i razumijevanja. Luka, tiho je rekla. Nemoj. Ana, monitor. Znam. Pročitala sam izvještaj o incidentu kada se dogodilo. Sjela je pored mene. Misliš da nisam razmišljala o tome? Misliš da se nisam pitala? Onda zašto ne govorimo o tome? Jer što trebamo reći? Glas joj je bio umoran. Da je soba ukleta, da duhovi mrtvih pacijenata ometaju našu opremu, zvučali bismo ludi. Ali ako se događa, ništa ne možemo učiniti protiv toga. Ustala je. Ivan će se vratiti s CT-a za 20 minuta. Fokusiraj se na njega, fokusiraj se na žive. Otišla je, ostavljajući me samog s Tomislavovim kartonom još otvorenim na mom ekranu. Zatvorio sam ga i vratio se raditi. Ivan se vratio s CT-a u 02:15. Tim za transport ga je odvezao natrag u sobu 6 i ponovno sam ga povezao na sve njegove monitore. Neurolog će pročitati snimak ujutro, ali tehničar je rekao da izgleda čisto. Nema očitih krvarenja ili moždanih udara. Kako se osjećate, gospodine Marković? Upitao sam. Bolje, rekao je. Umoran, ali bolje. Zastao je. Jeste li ga vidjeli? Zamrznuo sam. Vidjeli koga? Čovjeka u plavom. Tomislava. Bio je u sobi CT skenera. Slijedio nas je tamo dolje. Ivan je to rekao tako ležerno kao da je komentirao vrijeme. On je zabrinut za vas. Zabrinut za mene? On kaže da ćete vidjeti više. Kaže da nije samo on. Ivan me pogledao s tim prejakim očima. On kaže da se soba 6 sjeća svih njih. Osjetio sam se kao da je netko prosuo ledenu vodu niz moja leđa. Gospodine Marković, trebate se odmoriti, rekao sam, pokušavajući održati glas postojanim. Prošli ste puno ove noći. Nisam lud, Luka. I mislim da ni vi ne mislite da jesam. Zastao je. Pogledali ste ga, zar ne? Provjerili ste da biste vidjeli je li stvarno bio Tomislav koji je umro ovdje. Nisam odgovorio. Nisam mogao. Nastavio je, pokazao mi je kada mi je dodirnuo prsa. Vidio sam to. Vidio sam kako umire u ovoj sobi. Monitor koji pokazuje tu ravnu liniju i svi rade na njemu, ali bilo je prekasno. On je već otišao i bio je zbunjen i uplašen i sam. Kata je imala suze koje su tekle niz lice. Ivane, molim te, prestani. Žao mi je, draga, ali on treba znati. Netko treba znati. Ivan je pogledao natrag prema meni. Ima ih još, Luka. On nije jedini koji je ostao. Ova soba, nešto s ovom sobom ih drži ovdje. Dosta, rekao sam, oštro nego što sam namjeravao. Gospodine Marković, imali ste srčani događaj, imali ste lijekove za sedaciju i imali ste napad. Vaš mozak pokušava procesirati traumu i ponekad to stvara žive halucinacije. To je sve što je ovo. Ali čak i dok sam to govorio nisam vjerovao u to. Ivan me je samo tužno pogledao. Vidjet ćete, rekao je, prije nego što vaša smjena završi, vidjet ćete. Izašao sam iz sobe i stajao u hodniku pokušavajući kontrolirati svoje disanje. Ovo je bilo ludo. Bio sam obučen medicinski profesionalac. Nisam vjerovao u duhove, nisam vjerovao u ukleta bolnička soba, ali nisam mogao objasniti kvar monitora. Nisam mogao objasniti kako je Ivan znao o Tomislavu. Nisam mogao objasniti glas koji sam čuo ili hladna mjesta ili osjećaj da je nešto jako krivo sa sobom. 6. U 03:15 bio sam za provjerom svog pacijenta u sobi 8 kada sam čuo vriskanje. Dolazilo je iz sobe 6. Otrčao sam hodnikom, srce mi je bilo u grlu. Ana je bila odmah iza mene, probili smo kroz vrata. Ivan je sjedio u krevetu pokazujući prema kutu. Isti kut na koji je prije pokazivao, ali ovaj put je Kata također pokazivala. Tamo netko stoji,
govorila je. Glas joj je bio visok i prestrašen. O moj Bože, tamo netko stoji. Pogledao sam prema kutu. Bio je prazan, ali temperatura u sobi je pala tako dramatično. Mogao sam vidjeti svoj dah kako se raspršuje u zraku, a srčani monitor je ponovno pokazivao ravnu liniju. Ali Ivanovo srce je otkucavalo. Mogao sam vidjeti njegova prsa kako se dižu i spuštaju. Mogao sam vidjeti njegov karotidni puls, kako treperi na vratu. Svi van, rekao sam. Sad. Ali Kata je počela. Sad! Ana mi je pomogla izvući i Ivana i Katu iz sobe 6 i u hodnik. Zgrabio sam prijenosni monitor i priključio Ivana. Njegovi vitalni znakovi bili su stabilni, savršeni čak. Što se događa? Zahtijevala je Kata. Što se do vraga događa u toj sobi? Nisam sam imao odgovor. Ana je izvadila svoj radio. Ovdje Ana Horvat. Trebam supervajzora sestrinstva na Jill odmah. Imamo situaciju sa sobom 6. Dok smo čekali, zgrabio sam termometar iz kolica s zalihama i krenuo natrag prema sobi 6. Temperatura u hodniku bila je normalna, 22 stupnja. Ali kada sam stajao na pragu sobe, termometar je pokazivao 12 stupnjeva. 20 stupnjeva hladnije, na razmaku od 1,5 metra. To nije bilo moguće. To nije bilo znanstveno moguće. Ušao sam u sobu i hladnoća me pogodila kao fizička sila. Vrsta hladnoće koja tone u kosti, koja čini da vas zglobovi bole. Vrsta hladnoće koja se osjeća krivo. Monitor u sobi još je pokazivao ravnu liniju. Prišao sam mu i isključio ga iz zida. Ekran je ostao upaljen. To je bilo nemoguće. Ovi monitori su imali rezervne baterije, ali ne bi trebali raditi bez izvora napajanja uopće. Pa ipak, evo ga, iskopčan, prikazujući tu užasnu ravnu liniju. Zurio sam u to dugi trenutak. Zatim, osjećajući se smiješno, ali nesposoban se zaustaviti, progovorio sam u praznu sobu. Tomislave, jesi li to ti? Ništa se nije dogodilo. Ako si ovdje, ako pokušavaš nešto komunicirati, slušam. Temperatura je pala još 10 stupnjeva. Mogao sam vidjeti mraz kako se formira na metalnim ogradama kreveta. I onda, sa nekud iza mene, čuo sam to ponovno. Taj glas, muški, jasan, govori riječi koje nisam sasvim mogao razlučiti. Okrenuo sam se. Kut više nije bio prazan. Ne mogu vam reći što sam vidio. Moj mozak mi neće dopustiti da se jasno sjećam, kao da me štiti od nečega što nisam trebao znati. Ali vidio sam oblik, figuru, nešto što je možda nekada bila osoba i osjetio sam kako me gleda. Monitor iza mene počeo je pištati. Ne alarm zvuk, već regularni bip funkcionalnog srčanog monitora. Okrenuo sam se da ga pogledam. Ravna linija je nestala. Na njenom mjestu bio je normalan sinusni ritam. Puls 72, ali nije bilo nikoga povezanog na monitor. Elektrode su samo visjele labavo, priključene ni na što. Kada sam pogledao natrag prema kutu, figura je nestala. Ali napisano u mrazu na ogradama kreveta, slovima koja su izgledala kao da su napisana prstom, bile su 3 riječi: nem samo jaz. Izašao sam iz te sobe tako brzo da sam se skoro spotaknuo o vlastite noge. Supervajzor sestrinstva, žena po imenu Carol, koja je bila sa Sveta Katarina 30 godina, stigla je 10 minuta kasnije. Pokušao sam objasniti što se dogodilo, ali znao sam kako zvuči. Kvarovi opreme, fluktuacije temperature, stresan pacijent koji ima halucinacije. Premještamo gospodina Markovića u sobu 10, rekla je Carol nakon inspekcije sobe 6. Biomedicinski inženjering će provjeriti svu opremu ovdje. A Luka, mislim da biste trebali uzeti pauzu. Nije bila sugestija. Otišao sam u sobu za odmor i sjedio u mraku pijući kavu koju nisam osjetio, pokušavajući procesuirati što sam doživio. Vidio sam nešto što nisam mogao objasniti, nešto što nije trebalo postojati. Iako je Ivan bio u pravu, ako Tomislav nije bio sam, onda koliko još ih je bilo? Koliko pacijenata je umrlo u sobi 6 tijekom godina?
koliko ih je još bilo tamo, zbunjenih i uplašenih i pokušavajući biti viđeni. Izvadio sam telefon i učinio nešto za što sam se zakleo da nikada neću učiniti. Tražio sam na Googleu KBC Rebro ukleto. Rezultati su mi smrzli krv. Postojali su forumi, priče, druge medicinske sestre, drugo osoblje, svi govorili o sobi 6, o opremi koja kvari, o glasovima čuđenim kada tamo nema nikoga, o pacijentima koji izvještavaju da vide ljude u plavim uniformama koji nestaju kada ih pogledate direktno. Jedan post od nekoga tko tvrdi da je bivši respiratorni terapeut govorio o odgovoru na kod u sobi 6 i viđenju barem 5 figura kako stoje u kutu gledajući nas kako radimo. Drugi post od spremačice opisivao je čišćenje sobe 6 i pronalaženje ograde kreveta pokrivene mrazom, iako je bilo sredinom jula. Kako to nikada nisam čuo? Kako mi nitko nije rekao? Znao sam odgovor, naravno, jer ako ste govorili o tome, ljudi su mislili da ste ludi. Jer bolnice rade na znanosti i protokolu, ne pričama o duhovima. Jer priznavanje toga značilo je priznanje da možda, samo možda, smrt nije bila tako konačna kao što smo htjeli vjerovati. Vratio sam se na Jill u 04:30. Ivan je bio smješten u sobi 10, stabilan i spava. Kata je otišla kući, iscrpljena. Temperatura u sobi 6 vratila se na normalnu. Monitori su funkcionirali pravilno. Sve je izgledalo u redu, ali nisam mogao otresiti osjećaj da je nešto još tamo. Gleda, čeka. Ana me je zatekla kako stojim ispred sobe 6, zureći kroz prozor u prazan krevet. Zatražit ćete transfer, zar ne? Upitala je. Ne znam, rekao sam iskreno. Ana, koliko dugo znaš za ovo? Uzdahnula je. Od moje 2. godine na noćnoj smjeni. Imala sam pacijenta u kodu tamo i dok smo je radili, vidjela sam nešto. Uvjerila sam se da je bio stres, iscrpljenost, previše dvostrukih smjena. Ali onda se dogodilo ponovno i ponovno. Različiti pacijenti, različite situacije, ali uvijek soba 6. Zašto nisi nikome rekla? Rekla sam svojoj nadzornici. Znaš li što je rekla? Rekla je da trebam uzeti malo slobodnog vremena, možda razgovarati sa službom zdravlja zaposlenika o upravljanju stresom. Ana me je pogledala. Nitko ne želi čuti to, Luka. Nitko ne želi vjerovati u to, pa ne govorimo o tome. Samo izbjegavamo sobu 6 kada možemo i pokušavamo ne razmišljati o tome previše. To je ludo. Možda, ali što je alternativa? Zatvoriti sobu, očistiti je egzorcizmom. Kako to objasniti administraciji? Odmahnula je glavom. Ovo je bolnica, Luka. Ljudi ovdje umiru. Ponekad mislim da se nekolicina njih ne povuče sasvim. Zurio sam u praznu sobu na poruku mraza koja je već blijedjela s ograda kreveta. Nem samo jaz. Koliko? Tiho sam upitao. Koliko ih je umrlo tamo? Ne znam, vjerojatno 10 tijekom godina. Ana je stavila ruku na moje rame. Idi kući kada tvoja smjena završi. Naspavaj se, razmisli o tome možeš li se vratiti sutra navečer. Nitko te ne bi krivio ako ne možeš. Ali vratio sam se. I noć nakon toga, i noć nakon toga. Nastavio sam raditi u KBC Rebro još 6 tjedana. Brinuo sam se o pacijentima u sobi 6 još 10 puta. Ponekad se ništa nije dogodilo. Ponekad bi oprema kvarila na načine koji nisu imali smisla. Ponekad bi pacijenti izvještavali da vide stvari koje nisu trebali moći vidjeti. Jedna starija žena rekla mi je o tužnoj medicinskoj sestri koja je držala njenu ruku kada je bila uplašena noću. Kada sam je zamolio da opiše sestru, dala mi je detalje koji su odgovarali opisu Sare Matić, medicinske sestre koja je radila kada je Tomislav Knežević umro. Medicinske sestre za koju sam kasnije saznao da je poginula u prometnoj nesreći 3 mjeseca nakon Tomislavove smrti. Mladi čovjek koji se oporavljao od nesreće motocikla rekao mi je da stalno čuje dječje glasove kako pjevaju usred noći. Provjerio sam bolničke zapise.
Soba 6 je bila dio pedijatrijske odjela natrag u 1970-ima prije proširenja JIL-a. Dokazi su se gomilali, previše da bi bila slučajnost, previše dosljedni da bi bila masovna halucinacija. Počeo sam imati noćne more. Budio bih se usred noći, siguran da mogu čuti srčane monitore kako pište u ravnoj liniji, siguran da mogu osjetiti tu duboku hladnoću kako se provlači u moju spavaću sobu. Prestao sam dobro spavati, prestao sam dobro jesti. Obrusio sam na kolege, pravio glupe greške u izračunavanju lijekova, skoro dao pacijentu krivu dozu inzulina prije nego što je druga medicinska sestra to uhvatila. Znao sam da se vrtim. Znao sam da ne mogu nastaviti raditi ovako. 2. maja predao sam ostavku. 2 sedmice otkaznog roka. Rekao sam im da se selim da budem bliže porodici. Rekao sam im da sam našao bolju priliku. Rekao sam im bilo što, osim istine. Istina je bila da nisam više mogao ući u sobu 6 bez osjećaja kao da se davim u tuđim smrtima. Istina je bila da sam počeo viđati oblike u kutovima svuda, ne samo u toj sobi. Istina je bila da sam naučio nešto o prirodi smrti i umiranja što nisam htio znati i nisam mogao odznati. Ivan Marković se potpuno oporavio, usput. Nikada nisu otkrili što je uzrokovalo njegov napad. Rekao je, Kata mi je poslala zahvalnu karticu 2 sedmice nakon što je otpušten. Unutra je napisao, hvala što ste slušali, hvala što ste vjerovali. Tomislav želi da znate da nije ljut. Niko od njih nije. Oni samo žele biti zapamćeni. I dalje imam tu karticu. Čuvam je u ladici u svom stanu, pored moje stare identifikacijske značke iz KBC Rebro, koju ne mogu dovoljno natjerati sebe da bacim. Radim u drugačijoj bolnici sada, u drugačijem gradu. Dnevna smjena, onkološki odjel, nema više noćnih smjena, nema više džila, nema više sobe 6. Ponovno sam dobar u svom poslu. Ponovno spavam cijelu noć, većinu noći barem. Ali ponekad kada kasno dokumentiram u svojoj smjeni i odjel postane tih, čujem to. Taj daleki zvuk srčanog monitora u ravnoj liniji. Taj glas koji pokušava reći nešto što ne mogu sasvim razumjeti. I osjetim tu hladnoću kako mi puže niz kralježnicu. Pogledam gore i hodnik će biti prazan. Temperatura će biti normalna, sve će biti u redu. Ali znam što sam čuo. Znam što sam osjetio. Prošlog tjedna dobio sam poruku govorom od nepoznatog broja. Skoro sam je izbrisao bez slušanja. Vjerojatno spam, vjerojatno ništa. Ali nešto me je natjeralo da je reproduciram. Bila je statika na početku, zatim disanje, zatim vrlo slabo glas. Možda jasno govoreći riječi koje nisam sasvim mogao razlučiti isti glas koji sam čuo u sobi 6. Odmah sam izbrisao poruku, blokirao sam broj, rekao sam sebi da je bio krivi broj. Smetnja, čudna slučajnost, ali moje ruke su drhtale kada sam to učinio jer sam prepoznao nešto u tom glasu. Ne riječi, već ton. Očajničku potrebu da budeš čujen. Hitnost nekoga tko pokušava komunicirati preko udaljenosti koja ne bi trebala biti prekoračiva. Nisam rekao nikome o poruci govora. Ni Ani, ni mojim novim kolegama, ni prijateljima ili porodici. Kome bih rekao? Što bih rekao? Pa to nosim sam. Ovo znanje da me nešto pratilo iz KBC Rebro. Ovaj strah da je Ivan bio u pravu, da ću vidjeti više, da ono što se otvorilo za mene u sobi 6 te noći nije se zatvorilo kada sam otišao. I dalje radim u zdravstvu. I dalje brinem o pacijentima. I dalje vjerujem u znanost i medicinu i protokole koji spašavaju živote svaki dan. Ali također vjerujem u stvari koje ne mogu objasniti. Hladna mjesta i glasove i figure u kutovima. Pacijenti koji vide stvari koje ne bi trebali vidjeti. Oprema koja kvari na nemogućim načinima. Vjerujem da su bolnice tanka mjesta gdje se membrana između života i smrti istanjuje od svog prelaska naprijed natrag. Vjerujem da neki ljudi koji umiru nisu spremni otići, nisu spremni pustiti,
Nisu spremni biti zaboravljeni. I vjerujem da jednom kada to vidiš, jednom kada to stvarno vidiš, ne možeš to odviti. Soba 6 me promijenila. Tomislav Knežević me promijenio. Ta noć me promijenila. Napustio sam KBC Rebro prije 6 mjeseci, ali nisam siguran da je KBC Rebro napustio mene. Čuvam Ivanovu karticu u svojoj ladici. I dalje čuvam svoju staru značku tamo, iako sam je trebao vratiti. Ponekad ih izvučem i pogledam ih, podsjećajući se da se stvarno dogodilo, da nisam to zamišljao. Kartica sad žuti, tinta počinje bljedjeti, ali Tomislavova poruka je još uvijek jasna. Oni samo žele biti zapamćeni. Zato se sjećam. Pričam ovu priču čak i iako znam kako zvuči, čak i ako znam da će većina ljudi misliti da sam lud ili da lažem ili tražim pažnju. Pričam je jer Tomislav i Sara i svi drugi zaslužuju biti više od samo imena i starih bolničkih zapisa. Zato što tanka mjesta zaslužuju biti priznata. Zato što stvari koje su se dogodile u sobi 6 i sobama kao što je ona zaslužuju biti svjedočene, čak i ako ih ne možemo objasniti. Pričam je jer možda negdje postoji druga medicinska sestra koja je vidjela što sam ja vidio, koja je osjetila što sam ja osjetio, koja je stajala u praznoj sobi slušajući glas koji ne bi trebao postojati, gledajući mraz kako se formira na ogradama kreveta usred proljeća. I možda ta medicinska sestra treba znati da nije sama, da nije luda, da to ne zamišlja. To je stvarno. Bilo što bilo, to je stvarno. Jeste li ikada vidjeli nešto što niste mogli objasniti? Nešto što vas je natjeralo da preispitate sve što ste mislili da znate o životu i smrti i što leži između njih? Želio bih čuti vašu priču. Želio bih znati da nisam jedini koji nosi ovu težinu. I ako radite u zdravstvu, ako radite noći, ako ste ikada osjetili nešto kako vas gleda iz praznog kuta ili čuli glas kada tamo nikoga nije bilo, možda je vrijeme da smo počeli govoriti o tome. Jer tišina nas ne štiti. Samo nas ostavlja izolirane s našim nemogućim znanjem, pitajući se gubimo li razum. Ne radim više u KBC Rebro, ali soba 6 je još uvijek tamo. Još prima pacijente, još svjedoči tanka mjesta gdje se život i smrt preklapaju. Ako želite čuti više priča kao ova, slučajeve koji ne dospijevaju u medicinske časopise, trenutke koji razbijaju našu sigurnost o tome kako svijet funkcionira, javite mi u komentarima. Neke priče nikada stvarno ne završavaju, samo pronalaze nove svjedoke. I možda je to poenta. Prošlog mjeseca sam pogledao web stranicu KBC Rebro. Oglašavali su pozicije džila, noćna smjena, bonus za potpisivanje. Pitam se koliko su sestara izgubili u sobu 6 tijekom godina. Pitam se koliko će ih još izgubiti. Također sam potražio Ivana Markovića na društvenim mrežama. Ide mu dobro, objavljuje fotografije svojih unuka, razgovara o svom napretku srčane rehabilitacije, živi svoj život. Nikada ne spominje što se dogodilo te noći, niti kata. Ali prije 3 mjeseca Ivan je objavio nešto što me natjeralo da prestanem listati. Bila je fotografija spomen klupe u Park Maksimir u Zagrebu. Ploča je glasila: u sjećanje na Tomislava Alena Kneževića, 1957-2023, prerano otišao. Ivanova legenda bila je jednostavna. Neki ljudi nikada ne bi trebali biti zaboravljeni. Fotografija je imala 47 lajkova i 10 komentara o tome kakva je fina gesta, kako je Ivan ljubazan da počasti stranca. Ali Ivan i ja oboje smo znali da Tomislav nije bio stranac. Uopće ne. Dobio sam poruku prije 2 sedmice od Ane. I dalje radi u KBC Rebro. I dalje vodi noćnu smjenu istom postojanom kompetentnošću koju je uvijek imala. Soba 6 je tiha u posljednje vrijeme, napisala je. Otkako je Ivan posvetio klupu, ne znam je li to nešto znači. Ne znam je li moguće da se Tomislav konačno osjetio viđeno, zapamćeno i da je to bilo dovoljno. Ali htjela sam da znaš, u slučaju da se još uvijek pitaš. Još sam se pitao i dalje se pitam.
Razmišljam o Tomislavu Kneževiću ponekad, kako leži u tom krevetu, njegovo srce kako prestaje dok je monitor prikazivao laž. Razmišljam o 15 minuta koje je proveo umirući sam, jer smo bili pod kapacitetom i preplavljeni ljudski. Razmišljam o tome kako užasno je sigurno bilo da sklizne iz svijesti, iz života i da nitko ne drži tvoju ruku ili ti kaže da će biti u redu. Razmišljam o Sari Matić, medicinskoj sestri koja je pokušala spasiti ga, koja je nosila tu neuspjeh s njom do svoje vlastite smrti 3 mjeseca kasnije. Pitam se je li ona našla Tomislava u sobi 6 nakon što je umrla. Pitam se jesu li oboje još tamo ili je spomen klupa bila dovoljno da im konačno dopusti počinak. Razmišljam o svim ostalima, djeci iz 1970-ih, bezbrojnim kardiološkim pacijentima, traumatskim slučajevima, DNR-ovima koji su kodirani svejedno, svi ljudi koji su umrli u toj sobi tijekom desetljeća, sami ili okruženi strancima u uniformama, njihovi posljednji trenuci svedeni na bilješke kartona i vrijeme dokumentacije smrti. Razmišljam o tome kako tretiramo smrt u bolnicama, kako je dezinficiramo, sistematiziramo, smanjujemo na protokole i procedure. Kako zaboravljamo da svaki kod koji pokrećemo, svako vrijeme smrti koje pozovemo, svako tijelo koje očistimo i označimo je osoba, cijeli život, cijela priča. Možda je to što je soba 6 pokušavala reći mi. Možda je to što je Tomislav želio da razumijem. Da su oni tamo bili, da su važili, da bi trebali biti zapamćeni kao više od samo brojeva sobnih lepa ili vremena smrti. Ne znam vjerujem li u duhove. Ne znam vjerujem li da svijest može postojati nakon smrti, da mrtvi mogu komunicirati sa živima, da bolnička soba može nekako držati energiju svih koji su umrli unutar njenih zidova, ali znam što sam vidio. Znam što sam osjetio, znam što mi je Ivan Marković rekao i znam da on nije mogao znati te stvari kroz bilo koji normalan način. Znam da je srčani monitor u sobi 6 kvario na točno isti način tokom 2 odvojena incidenta. Mjesecima razdvojeni, uprkos tome što je testiran i certificiran kao potpuno funkcionalan. Znam da je temperatura pala 20 stupnjeva u roku od sekundi i da se mraz formirao na metalnim ogradama kreveta usred ožujka. Znam da sam čuo glas kada tamo nikoga nije bilo. Znam da sam vidio nešto u tom kutu što moj mozak još ne dopušta mi da se potpuno sjećam. I znam da nisam mogao nastaviti raditi tamo nakon te noći. Znam da se nešto fundamentalno promijenilo u meni. Neka sigurnost koju sam uvijek nosio o prirodi stvarnosti i smrti i što se događa kada umiramo. Možda je Ana bila u pravu. Možda je priznavanje toga, govorenje o tome, pokušaj natjerati bilo koga da vam vjeruje nemoguće. Možda je jedini način da se preživi u zdravstvu da se razdvoji, da se racionalizira, da se uvjeri sebe da su nemoguće stvari koje svjedočiš samo stres i iscrpljenost i obrazac traženja ponašanja. Ali nisam to više mogao učiniti. Nisam mogao stajati u sobi 6 i pretvarati se da ne znam što se tamo dogodilo. Nisam mogao priključivati pacijente na taj srčani monitor i ne razmišljati o Tomislavovoj ravnoj liniji, o Sarnim očajnim pokušajima da ga spasi, o svim ostalima koji su umrli u tom prostoru. Nisam mogao biti vrsta medicinske sestre koja samo radi posao i ne postavlja pitanja i ne čudi se stvarima koje nemaju smisla. Zato sam otišao. Ponekad se pitam jesam li napravio pravi izbor, jesam li prebrzo odustao, jesam li trebao ostati i pokušati razumjeti što se događa, pokušati nekako pomoći. Drugi put, siguran sam da sam jedva pobjegao sa svojim razumom netaknutim. Većinu vremena pokušavam uopće ne razmišljati o tome, ali noćima kada ne mogu spavati, kada sjenke u mojoj spavačoj sobi osjećaju se previše mračno i tišina osjeća se previše teško, razmišljam o tome što je Ivan rekao. On kaže da ćete vidjeti više. Nisam vidio više. Još ne. Nije u mojoj novoj bolnici, na mojoj sigurnoj smjeni dnevnog svjetla s mojim onkološkim pacijentima
koji umiru polako i očekivane smrti, okruženi porodicom i morfijumom i nježnom muzikom. Ali pitam se je li to zato što nema ničega da se vidi ili zato što ne radim više noći. Pitam se postoje li stvari koje postoje u sobi 6 u KBC Rebro, postoje i u drugim bolnicama, u drugim sobama, na drugim smjenama. Pitam se ima li medicinskih sestara i doktora i tehničara širom zemlje koji su vidjeli što sam ja vidio, osjetili što sam ja osjetio i napravili isti izbor da ostanu tihi jer im ionako nitko ne bi vjerovao. Pitam se je li smrt prljvija i čudnija i manje konačna nego što želimo vjerovati. I pitam se jesu li Tomislav Knežević i Sara Matić i svi ostali još u sobi 6 ili je spomen klupa stvarno dala im dozvolu da konačno odu. Nadam se da su otišli. Nadam se da su našli bilo što dolazi nakon. Nadam se da su u miru. Ali duboko, u dijelu mene koji se još uvijek budi u 03:00 ujutro ponekad i čuje srčane monitore kako pište u ravnoj liniji, nisam siguran da jesu. Prošle sedmice dobio sam poruku govorom od nepoznatog broja. Skoro sam je izbrisao bez slušanja. Vjerojatno spam, vjerojatno ništa. Ali nešto me je natjeralo da je reproduciram. Bila je statika na početku, zatim disanje, zatim vrlo slabo glas. Možda jasno govoreći riječi koje nisam sasvim mogao razlučiti isti glas koji sam čuo u sobi 6. Odmah sam izbrisao poruku. Blokirao sam broj. Rekao sam sebi da je bio krivi broj. Smetnja. Čudna slučajnost. Ali moje ruke su drhtale kada sam to učinio jer sam prepoznao nešto u tom glasu. Ne riječi, već ton. Očajničku potrebu da budeš čujen. Hitnost nekoga tko pokušava komunicirati preko udaljenosti koja ne bi trebala biti prekoračiva. Nisam rekao nikome o poruci govorom. Ni Ani, ni mojim novim kolegama, ni prijateljima ili porodici. Kome bih rekao? Što bih rekao? Pa to nosim sam. Ovo znanje da me nešto pratilo iz KBC Rebro. Ovaj strah da je Ivan bio u pravu, da ću vidjeti više, da ono što se otvorilo za mene u sobi 6 te noći nije se zatvorilo kada sam otišao. I dalje radim u zdravstvu, i dalje brinem o pacijentima, i dalje vjerujem u znanost i medicinu i protokole koji spašavaju živote svaki dan. Ali također vjerujem u stvari koje ne mogu objasniti. Hladna mjesta i glasove i figure u kutovima, pacijente koji vide stvari koje ne bi trebali vidjeti, oprema koja kvari na nemogućim načinima. Vjerujem da su bolnice tenka mjesta, gdje se membrana između života i smrti istanjuje od svog prelaska naprijed natrag. Vjerujem da neki ljudi koji umiru nisu spremni otići, nisu spremni pustiti, nisu spremni biti zaboravljeni. I vjerujem da jednom kada to vidiš, jednom kada to stvarno vidiš, ne možeš to odvidjeti. Soba 6 me promijenila. Tomislav Knežević me promijenio. Ta noć me promijenila. Napustio sam KBC Rebro prije 6 mjeseci, ali nisam siguran da je KBC Rebro napustio mene. Čuvam Ivanovu karticu u svojoj ladici. I dalje čuvam svoju staru značku tamo iako sam je trebao vratiti. Ponekad ih izvučem i pogledam ih, podsjećajući se da se stvarno dogodilo, da nisam to zamišljao. Kartica sad žuti, tinta počinje blijedjeti, ali Tomislavova poruka je još uvijek jasna. Oni samo žele biti zapamćeni. Zato se sjećam. Pričam ovu priču, čak i iako znam kako zvuči. Čak i ako znam da će većina ljudi misliti da sam lud ili da lažem ili tražim pažnju. Pričam je jer Tomislav i Sara i svi drugi zaslužuju biti više od samo imena i starih bolničkih zapisa. Zato što tanka mjesta zaslužuju biti priznata. Zato što stvari koje su se dogodile u sobi 6 i sobama, kao što je ona, zaslužuju biti svjedočene, čak i ako ih ne možemo objasniti. Pričam je jer možda negdje postoji druga medicinska sestra koja je vidjela što sam ja vidio, koja je osjetila što sam ja osjetio, koja je stajala u praznoj sobi slušajući glas koji ne bi trebao postojati.
gledajući mraz kako se formira na ogradama kreveta usred proljeća. I možda ta medicinska sestra treba znati da nije sama, da nije luda, da to ne zamišlja. To je stvarno. Bilo što bilo, to je stvarno. Jeste li ikada vidjeli nešto što niste mogli objasniti? Nešto što vas je natjeralo da preispitate sve što ste mislili da znate o životu i smrti i što leži između njih. Želio bih čuti vašu priču. Želio bih znati da nisam jedini koji nosi ovu težinu. I ako radite u zdravstvu, ako radite noći, ako ste ikada osjetili nešto kako vas gleda iz praznog kuta ili čuli glas kada tamo nikoga nije bilo, možda je vrijeme da smo počeli govoriti o tome, jer tišina nas ne štiti. Samo nas ostavlja izolirane s našim nemogućim znanjem, pitajući se gubimo li razum. Ne radim više u KBC Rebro, ali soba 6 je još uvijek tamo. Još prima pacijente, još svjedoči tanka mjesta gdje se život i smrt preklapaju. Ako želite čuti više priča kao ova, slučajeve koji ne dospijevaju u medicinske časopise, trenutke koji razbijaju našu sigurnost o tome kako svijet funkcionira, javite mi. Neke priče nikada stvarno ne završavaju. Samo pronalaze nove svjedoke. I možda je to poenta. Radio sam u zdravstvu cijeli svoj odrasli život. Vjerovao sam u znanost, medicinu, protokole koji spašavaju živote svaki dan, ali također vjerujem u ono što ne mogu objasniti. Soba 6 me naučila da su bolnice tenka mjesta gdje se membrana između života i smrti istanjuje od svog prelaska naprijed natrag. Da neki ljudi koji umiru nisu spremni otići, nisu spremni pustiti, nisu spremni biti zaboravljeni. Ali najvažnija lekcija nije bila o duhovima ili priviđenjima. Bila je o dostojanstvu u smrti. Tomislav Knežević nije proganjao sobu 6 iz bijesa ili osvete. Bio je tamo zato što je umro sam, zato što je njegovih posljednjih 15 minuta bilo provedeno bez ikoga da drži njegovu ruku, bez ikoga ko kaže da će sve biti u redu. Zato što je bio sveden na vrijeme smrti 03:30 u kartonu. U užurbanosti moderne medicine i protokoli, efikasnost, nedostatak osoblja, zaboravljamo da je svaki pacijent cijeli život, cijela priča. I kada umiru, zaslužuju svjedoke. Zaslužuju biti viđeni. Zaslužuju biti zapamćeni. Ivan Marković je to razumio kada je stavio tu klupu u parku. Ne zato što je vjerovao u duhove, već zato što je razumio da ljudsko dostojanstvo ne završava s posljednjim otkucajem srca. Ako radite u zdravstvu, posebno u intenzivnoj njezi, ovo su najvažnije stvari. Nikada ne dopustite nekome da umre sam ako možete izbjeći. Držite njihove ruke čak i ako ne mogu odgovoriti. Govorite s njima čak i ako izgledaju nesvjesni. Zapamtite njihova imena nakon što odu. Počastite njihove priče, ne samo njihove kartone. Jer možda, samo možda, ono što drži neke duhove zatvorene nije pitanje nedovršenih poslova ili preostale energije. Možda je to jednostavno ljudska bol umiranja, bez da budeš stvarno viđen. I ako možemo zapamtiti to, ako možemo tretirati svaku smrt sa poštovanjem koje zaslužuje, možda ne trebamo spomen klupe ili egzorcizme. Možda samo trebamo humanost. Soba 6 KBC Rebro je još uvijek tamo. Drugi Luka su također, drugi Tomislav su također. Pitanje je, hoćemo li nastaviti pretvarati se da nisu, ili ćemo konačno početi ih slušati, jer na kraju svi želimo istu stvar. Da budemo zapamćeni ne kao brojevi sobnih lepa ili vremena smrti, već kao ljudi koji su važili, kao životi koji su imali značenje, kao priče koje zaslužuju biti ispričane. Razmišljao sam puno o Tomislavu Kneževiću otkako sam napustio KBC Rebro. Razmišljam o tome kako je bilo ležati u tom krevetu, osjećajući kako mu srce prestaje, gledajući strop, znajući da nešto nije u redu, ali nesposoban pozvati pomoć. Razmišljam o tih 15 minuta kako je svaki sekund sigurno osjećao kao vječnost. Kako je njegov sigurno jurilo, pitajući se zašto nitko ne dolazi, zašto alarmi ne zvone.
Zašto ostaje sam? Razmišljam o trenutku kada je shvatio da je prepozno. Kada je osjetio kako klizi, kako svijest blijedi, kako život napušta njegovo tijelo, dok monitor iznad prikazuje laž koja kaže da je već otišao. I razmišljam o tome kako je sigurno bilo umrijeti sa tim znanjem. Da nitko nije znao, da nitko ne drži tvoju ruku, da nitko ti kaže s Bogom. To je pravi užas sobe 6, ne da je ukleta, ne da je tamo duh, već da je to mjesto gdje ljudi umiru neviđeni, gdje smrt postaje administrativna činjenica umjesto ljudskog iskustva. Sara Matić je razumjela to, mislim. Zato je nosila taj neuspjeh s njom, zato nije mogla pustiti. Nije bila sama nesposobnost da spasi pacijenta. To se događa svakome u ovoj profesiji. Bilo je znanje da je Tomislav umro sam, uplašen, ne razumijevajući zašto ga niko nije čuo. Pitam se je li Sara pronašla Tomislava u sobi 6 nakon što je umrla. Pitam se jesu li razgovarali. Pitam se je li mu mogla reći koliko joj je žao, koliko je željela biti tamo, koliko ju je njena nesposobnost da mu pomogne proganjala do njene vlastite smrti. Pitam se jesu li sada zajedno. Pitam se jesu li konačno u miru. Nadam se da jesu. Stvarno se nadam. Ali dio mene, dio koji je vidio što sam vidio u sobi 6, dio koji još uvijek se budi ponekad u mraku, čuvši nevidljive monitore i osjećajući nevidljivu hladnoću, taj dio se pita jesu li još tamo, čekajući, gledajući, nadajući se da će neko konačno razumjeti. Ima više priča kao ova, znam. Druge medicinske sestre, drugi doktori, drugi tehničari koji su vidjeli stvari u bolnicama koje ne mogu objasniti. Glasove koji dolaze iz praznih soba. Oprema koja kvari na nemogućim načinima. Pacijente koji opisuju posjetioce, koji ne mogu biti tamo. Većina nikada ne govori o tome. Većina pravi isti izbor koji je Ana napravila. Drži glavu dolje, radi posao, pokušava ne razmišljati previše o tome. Jer što je alternativa? Reći svojoj nadzornici da vjerujete da je soba ukleta, pisati izvještaj o incidentu o tome kako ste vidjeli duha, tražiti da se soba zatvori na osnovu paranormalnih pojava? U zdravstvu, kao i u većini profesija, postoje stvari o kojima se ne govori, stvari koje znamo ali ne priznavamo, stvari koje svjedočimo ali ne dokumentiramo. Soba 6 je jedna od tih stvari. Ali tišina ne čini da ode, ne čini da bude manje stvarno. Samo čini da se osjećamo usamljeno kada se susrećemo s tim. Zato pričam ovu priču, ne zato što mislim da će je svi vjerovati, ne zato što očekujem da će promijeniti način na koji bolnice rade, već zato što negdje tamo možda postoji neko ko treba čuti to. Neko ko je stajao gdje sam ja stajao. Ko je vidio što sam ja vidio, ko nosi tu težinu i pita se gubimo li razum. Niste ludi, niste sami i ono što ste vidjeli bilo je stvarno. Možda ne možemo to objasniti, možda ne možemo to dokazati, možda čak i ne možemo u to vjerovati puno vremena, ali to ne čini manje stvarnim. Najbolja stvar koju sam ikada naučio od Ivana Markovića nije bila o duhovima ili sobama, ili monitorima koji prikazuju nemoguće stvari. Bila je o moći pamćenja. Kada je Ivan stavio tu klupu u park Maksimir sa Tomislavovim imenom urezanim u njoj, nije to učinio zato što je vjerovao u paranormalno. Učinio je to zato što je razumio nešto fundamentalno o ljudskoj prirodi. Svi želimo biti viđeni. Svi želimo važiti. Svi želimo biti zapamćeni. I kada umiremo bez toga, kada naši posljednji trenuci se dese nesvjedočeni i nezapamćeni, možda dio nas ostaje. Ne kao energija ili ektoplazma ili bilo što naučnici mogu izmjeriti, već kao nezavršena potreba, glas koji pokušava biti čujen, ruka koja doseže povezanost koja nikada nije došla. Tomislav Knežević je bio stvarna osoba. Bio je sin, bio je brat, bio je muž, možda. Otac, prijatelj, imao je posao i hobije i snove i strahove. Volio je stvari, mrzio je stvari.
Smijao se i plakao i živio 67 godina potpunog, komplikovanog ljudskog iskustva, a zatim je umro sam u bolničkoj sobi dok je osoblje bilo zauzeto drugdje i postao je papir u dosjeu, vrijeme smrti, slučaj broj. Nije čudo da je njegov duh ili šta god da je ostalo od njega ostao u toj sobi. Nije čudo da je pokušavao komunikirati. Nije čudo da je, kada je konačno bio u stanju doći do nekoga, kada je konačno bio viđen i čujen, njegova poruka bila jednostavna. Zapamtite me. Zapamtite da sam postojao. Zapamtite da sam važio. I kada ga je Ivan zapamtio, kada mu je dao taj spomen, možda to je bilo dovoljno. Možda je mogao konačno ići. Ili možda je još tamo. Ja zaista ne znam. Ali znam ovo, bilo da vjerujete u duhove ili ne, bilo da mislite da je soba 6 ukleta ili samo ima neobjašnjive kvarove opreme, činjenica ostaje da Tomislav Knežević je umro sam i da se to ne bi trebalo dogoditi. Nitko ne bi trebao umrijeti sam. Nekada imamo izbor, nekada možemo biti tamo. Moja posljednja noć u KBC Rebro bila je 16. maja 2024. 2 sedmice nakon što sam predao ostavku. Nisu pitali previše pitanja. Gubitak osoblja je česta u intenzivnoj njezi, posebno noćne smjene. Ljudi izgaraju, ljudi idu. Život ide dalje. Napunio sam svoju posljednju smjenu radeći rutinske zadatke, provjeravajući vitalne znakove, administrirajući lijekove, dokumentirajući pronalaze, pokušavajući ne razmišljati o činjenici da ću uskoro ići i nikada se vratiti. Nisam imao pacijenta u sobi 6 te noći. Bila je prazna, čista, čekajući sljedeći prijem. Prolazio sam pored nje više puta tokom smjene. Svaki put sam zastao. Svaki put sam pogledao kroz prozor na prazan krevet, pitajući se je li nešto tamo. Pitajući se je li me gledalo. U 06:30, dok sam se pripremao otići na kraju svoje smjene, našao sam se šetajući do sobe 6 još jednom. Zaustavio sam se na pragu, položio ruku na kvaku, duboko udahnuo, zatim sam otvorio vrata i ušao. Soba je bila prazna, normalna temperatura, oprema tiha, ništa neobično. Stajao sam tamo u središtu sobe, gledajući kut gdje je Ivan rekao da je vidio Tomislava, gledajući metal ograde kreveta gdje sam vidio mraz kako se formira. Slušajući za glas koji sam čuo, ništa. Tomislave, tiho sam rekao, ako si ovdje, ako me čuješ, želim da znaš nešto. Moj glas je bio jednak u tihoj sobi. Nisam bio tamo te noći kada si umro. Nisam bio dio osoblja koje nije došlo na vrijeme. Ali radim u ovom polju i znam kako se događa. Znam kako možemo biti preokupirani, kako možemo biti podkapacitni, kako možemo propustiti stvari. Zastao sam, osjećajući se ludo, ali nastavljajući svejedno. I žao mi je. Žao mi je što niko nije bio tamo da drži tvoju ruku. Žao mi je što si umro sam i uplašen. Žao mi je što te godinu dana niko nije čuo. Temperatura u sobi se nije promijenila. Ništa se nije pojavilo. Nikakvi glasovi nisu govorili. Ali nekako stojao sam tamo u toj praznoj sobi, osjetio sam nešto. Nešto kao potvrdjavanja, nešto kao mira. Možda sam to samo zamišljao. Možda je moj davanje mi ono što sam htio osjetiti. Ali možda ne. Izašao sam iz sobe 6 posljednji put. Zatvorio vrata iza sebe, predao svoju identifikacijsku značku, mada sam kasnije shvatio da sam zadržao staru iz ladice kod kuće. Popunio isplatni papir, rekao zbogom Ani i nekoliko drugih sestara s kojima sam radio godinama. I onda sam otišao. Prošao kroz te dvostruke vrata, spustio se liftom, ispred bolničkim hodom i prema mom autu. Nije bilo pogleda natrag. Nema dramijatike finala. Samo kraj. Ili barem sam tako mislio. Prošlo je 6 mjeseci od kada sam napustio KBC Rebro. Radim u privatnoj klinici onkologije, sada dnevna smjena, vikendima slobodni. Plata je bolja, posao je lakši, pacijenti su ljubazniji. Nisam vidio niko umre na ovom novom mjestu. Svi naši pacijenti koji su u terminalnoj fazi dobivaju hospicijsku njegu kod kuće. To je dobro.
Zdravo, normalno. Ali ponekad, kasno navečer kada sam sam u svom stanu, čujem to, daleko pištanje, glas koji šapće, hladni povjetarac koji ne bi trebao biti tamo, i pitam se je li soba 6 konačno pustila, ili se nešto od nje došlo sa mnom. Nadam se da ne. Stvarno se nadam da ne. Ali ako jeste, ako ima nešto sa mnom iz te sobe, iz te noći, iz tog iskustva, pokušavam ga poštovati, pokušavam razumjeti. Jer na kraju, to je sve što su Tomislav i Sara i svi drugi htjeli. Biti poštovani, biti razumjeni, biti zapamćeni. I sada jesu. Njihove priče su ispričane, njihova imena su izgovorena, njihovi životi su priznati. Možda je to dovoljno, možda je to uvijek bilo sve što je potrebno. Da i neki ljudi nikada ne bi trebali biti zaboravljeni. To je ono što je Ivan napisao na spomen klupi. I on je bio u pravu, ali nije samo Tomislav Knežević, nije samo Sara Matić, nije samo ljudi koji su umrli u sobi 6 KBC Rebro. To je svaki pacijent u svakoj bolnici koji umre sam, svako ko klizi dok osoblje je zauzeto drugdje, svako čiji posljednji trenuci se dese nesvjedočeni i nezapamćeni. Zaslužuju više. Svi zaslužujemo više. Zaslužujemo umrijeti držani. Zaslužujemo umrijeti viđeni. Zaslužujemo umrijeti znajući da smo važili. I ako radimo u zdravstvu, to je naš posao. Ne samo održavati ljude živima, već osigurati da kada umiru, umru sa dostojanstvom, sa poštenjem, sa humanošću. Jer možda, samo možda, to je ono što sprečava ljude da postanu duhovi. Ne egzorcizmi ili blagoslovi ili rituali, već jednostavno ljudska ljubaznost da budete tamo, držeći čiju ruku, šapćući da je u redu. Dozvola im da idu znajući da su bili viđeni. Možda je to tajna, možda je to uvijek bila tajna. I možda, ako možemo zapamtiti to, možemo spasiti više od samo života. Možemo spasiti duše. Završio sam ovu priču. Ispričao sam što se dogodilo u sobi 6 KBC Rebro te noći 14. ožujka 2024. Objasnio sam što sam vidio, što sam čuo, što sam osjetio i objasnio sam zašto je važno. Ne zato što dokazuje postojanje duhova, ne zato što rješava misteriju šta se događa nakon smrti, već zato što nas podsjeća da svaka smrt je važna. Da svaki pacijent koji prolazi kroz naše ruke je osoba sa pričom koja zaslužuje biti ispričana. I da kada zaboravljamo to, kada smanjujemo ljude na brojeve i kartone i vremena smrti, gubimo nešto bitno, nešto ljudsko, nešto svetlo. Možda čak gubimo dio njihovih duša. I možda oni ostaju pokušavajući nas podsjetiti, pokušavajući nas vratiti u ono što smo zaboravili. Ako ste došli dovde u priči, hvala vam što ste slušali. Hvala što ste dali Tomislavu Kneževiću i Sari Matić i svim ostalima trenutak vašeg vremena. Trenutak vašeg pamćenja. To je sve što su ikada htjeli. To je sve što bilo ko od nas hoće. Biti viđen, biti zapamćen, važiti. I sada, konačno oni, neka počivaju u miru, svi. Kraj. Neki ljudi nikada ne bi trebali biti zaboravljeni.